Dragi učenici, lijep pozdrav! Pogledajte ideju za projektni zadatak postotnog računa ispod i iznad 100. Ponovimo najprije formule i kako dobiti maloprodajnu cijenu proizvoda. Ako je prodajna cijena kosilice bez PDV-a 1.999,20 kuna, koliko iznosi maloprodajna cijena? Zadatak možemo riješiti na dva načina, duži i kraći. Dakle, izračunom PDV-a, dodavanjem na osnovnu vrijednost, dobijemo cijenu kosilice ili direktnim uvrštavanjem u prethodnu formulu, vidimo da je kosilica 2.499 kuna. Međutim, nas danas zanima kako izračunati prodajnu cijenu bez PDV-a ako nam je zadana maloprodajna cijena proizvoda. Iskoristimo isti zadatak. Iskoristimo formulu koju smo već, s kojom smo već računali i lako dobijemo PDV, odnosno iznos bez PDV-a. Uočimo da nam je osnovna vrijednost S stoti dio od ukupno 125%. Na isti način možemo dobiti i PDV istim razmišljanjem, da nam je PDV 25 dio od 125 dijelova, pa se može direktno dobiti i pomoću ove formule iznos PDV-a. Uočimo da nam je 25 kroz 125 preračunata stopa, pomnožena sa 100, ako se radi o PDV-u od 25%. Ako bi nekim slučajem bio PDV na primjer 13%, računala bi se preračunata stopa 13 kroz 113 puta 100. Općenito, ako želimo izračunati iznos poreza u ukupnom iznosu maloprodajne cijene, tada pomnožimo maloprodajnu cijenu sa stopom poreza kroz 100 plus sve porezne stope koje su uračunate u tu cijenu. Izračunajte PDV i cijenu bez PDV-a sljedeća tri zadatka. Ovo nam je cijena trosjeda s naslovnice, račun iz jednog dječjeg butika i cijena sportsko-medicinske masaže u trajanju od 60 minuta. Provjerite svoje rješenje. I dodatni izazov. Tražite one cijene, usluga ili proizvoda i račune koje sadrže više stopa poreza. Kao ideju, iskoristite račun sa uvodnog slajda. Istražite što se oporezuje s 25, a što s 13%. Što znači PP 2%? Vrijede li još uvijek ove stope PDV-a i poreza na potrošnju? Propisuje li zakon u Republici Hrvatskoj još neke stope PDV-a? Koliko bi iznosio ovaj račun bez poreza? I kako biste izračunali svaki porez posebno iz maloprodajne cijene? Puno uspjeha u traženju različitih vrsta poreza i njihovom računanju.